Split smo nekako odabrali za početak predstavljanja i zbog činjenice da u Splitu vidimo veliki potencijal što se tiče socijalnog poduzetništva i neki vaši istaknuti pojedinci su do sada bili vrlo aktivni i pokazali su se kao izvanredni partneri i u izradi strategije i općenito u promicanju socijalnog poduzetništva. Sutra smo u Osijeku, znači 11. ožujka smo u Osijeku, 13. ožujka smo u Čakovcu, gdje ćemo isto tako imati regionalnu raspravu. Nakon toga, do kraja ovog tjedna ćemo objaviti raspored za ostala mjesta, ali ćemo još posjetiti Rijeku, Kutinu. U Kutinu nas je pozvao gradonačelnik osobno i zamolio da ih ne zaobiđemo, pa nekako im želimo pružiti podršku, Šibenik i Dubrovnik, i na kraju ćemo imati završnu prezentaciju u Zagrebu. Zagreb smo nekako namjerno ostavili za kraj i zapravo smo ga odabrali kada ćemo već prilično iskristalizirati ono što će u strategiji biti i ono što će se eventualno mijenjati, i zapravo će to biti predstavljanje nekog konačnog oblika strategije onako kako će ona izgledati.